Evo, krenula je utrka 3000 metara za juniore, 7,5 krugova, vidjet ćemo, kao što smo rekli, Vuletić, Jamreš i Čignar, favoriti na popiru koji to moraju dokazati. Pražučin, Kopšak, Poklanski, Salopek, Svetica, Bakšić iz Gline, Mandekić i Pjekec. Prvi 200 metara za trkače na 3000 metara i još 7 krugova do cilja. 7 atletičara u utrci. Čini se da u Starakovića nema još nikoga, u toku utrke sad ćemo o kome se radi. Vuletić ima još
1300 metara do cilja. Evo, sudac sam ovom Čučković upravo promijenio tri kruga, što znači 1200 metara kada prođu činom crtom. 1200 metara dijeli ga od naslova prvaka Hrvatske za izvore. Naravno, ukoliko se nešto spektakularno ne dogodi u utrci 2-3-4, Jambrešić, Ignac i Salopak. Upravo se nešto desilo, to je da je Nina Jambrešić, Nina Zinac našao Salopeka i to je Ignac. Vrlo zanimljivo. I tamo prolaz na 2000 metara, 5.52, 5.52.3 je prolaz za Nine Jambrošovom. Možete Ivana Vuletića iz Kvadrata Rijeke. Vidjet ćemo kako će to biti zadnjih 1000 metara. A grupa Jambrešić i Ignac i Salopek će odlučivati o podjeli srebra i bronce, odnosno četvrtog mjesta onog najveća glavne Gijako vrlo poželjnog i kvalitetnog četvrtog mjesta, ali uvijek kada se četvrti ostaje žao da ste mogli do medalje. Još 800 metara za Ivana Vuletića, pozdravimo ga pljeskom. Ivan Vuletić suvereno ovdje kontrolira utrku. Za 13 sekundi bolje, a
Inac koji je došao sa 9.26 prijavnim rezultatom. Evo 9.08, 18 sekundi. Drže četvrta Vasina, odlična utrka. Dobro odvažni posao, rekao bi se za dečke, a jedina posljednja juniorska disciplina pojedinačna, to je